Dragi slušatelji emisije Put srca, bližimo se proslavi Međunarodnog dana osoba s invaliditetom koji se obilježava 3.12. U vezi toga nekoliko sljedećih emisija posvetiti ćemo najavi aktivnosti koje su nam bliske udruge ili ustanove planirale za obilježavanje ovoga dana. Tako je naša današnja gošća Matea Brekalo, VD ravnateljica ustanove Edukacijsko-rehabilitacijski centar Sveti Josip Radnik iz Čitluka. Podsjetimo, ustanovu Edukacijsko-rehabilitacijski centar Sveti Josip Radnik, koja se nalazi u Potpolju, općina Čitluk, izgradila je humanitarna udruga Sveti Josip Radnik iz Čikaga i darovala je općini Čitluk, koja je tako postala osnivač ove javne ustanove. Ustanova je namijenjena za obavljanje skrbi, stručnih i drugih poslova za potrebe djece, mladih i odraslih osoba s teškoćama u razvoju općine Čitluk i šire zajednice. Ali o svim aktivnostima ustanove i o planovima za dalje reći će nam naša današnja gošća, koju toplo pozdravljamo. Matea, evo, hvala ti što si izdvojila vrijeme za ovaj naš razgovor. Hvala vama na pozivu i evo, hvala Marija svim slušateljima emisije Put srca. Matea, ti nisi stranac našim slušateljima jer si već prije gostovala u našim emisijama, ali u jednoj drugoj ulozi, odgajateljice za djecu u udruzi Susret, koja evo i sad boravi u jednom dijelu vaše ustanove. Pa kako te je to iskustvo, evo već rada djece s teškoćama, pripremilo za ovu ulogu koju danas obnašaš? U pravu ste, evo, prije svega rekla bih da moj rad i djelovanje u udruzi Susret, provedeno vrijeme sa djecom spomenute udruge, mene kao osobu je učinilo sretnijom i zadovoljnijom. I mogla bih reći, evo, i zahvalnijom, jer uz njih sam naučila da prava radost dolazi iz ljubavi dijeleće s drugima. I da ona uistinu postaje veća. Jer radeći udruzi Susret upoznala sam različite ljude koji su obogatili i moj život i gledanje na prave vrijednosti. Ja uvijek sam se trudila i zalagala za rad i marljivost, a posebno se vodila računa i odgovornost prema svemu ono što činimo. I vjerujem da su to neki prepoznali i sad sam tu gdje jesam. Zahvalna na pruženoj prilici da vodim jednu ovako važnu i vrijednu ustanovu kao što je Sveti Josip Radnik. Evo, ti od 10. mjeseca, otprilike 2021. radiš na ovoj novoj dužnosti VD ravnateljice, pa možeš li nam evo ukratko onako dati jednu kronologiju pregleda evo aktivnosti, kako se evo ustanova polako organizirala, koje aktivnosti ste polako uvodili, evo kako je to išlo do danas? Prošle godine u listopadu sam preuzela dužnosti VD ravnatelja ustanove Sveti Josip Radnik. Na samom početku krenuli smo sa registracijom i papirologijom koja je bila potrebna za rad ustanove. Privremeni članovi sada upravnog vijeća pripremili su pravilnike i statute i za sve smo dobili, evo, suglasnost našeg općinskog vijeća Čitluk i Ministarstva zdravstva, rada i socijalne skrbi. Zatim je došlo do opremanja kabineta. Mogu istaknuti, evo, kolege iz rehabilitacijskog centra iz Ljubuškog koji su meni uvelike pomogli i olakšali u samim pripremama i spremanju popisa, specifikacije, opreme koja je tek tada trebala biti naručena za naš centar. I svakako, zahvaljujući angažmanu našeg načelnika preko Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, ustanova je dobila novac za opremu i za nepuna 4 mjeseca naše kabinete su bili opremljeni. Tako smo opremili kabinet logopeda, edukacijskog rehabilitatora, kabinet fizioterapeuta, fizikalne terapije, senzornu sobu, kabinet socijalnog radnika, psihologa, salu za sastanke, radionicu, a već sada smo imali spremnu kuhinju i blagovaonicu. Dobro. Šta se, osim toga, evo, opremanja ustanove, već ste vi imali i neke aktivnosti, šta se evo u međuvremenu još izdogađalo? Evo, ja bih rekla, i u svim kabinetima rade naš mladi sposobni stručni kadar. To uključuje logopeda, edukacijskog rehabilitatora, psihologa, boba terapeuta, senzornog terapeuta, socijalnog radnika.
Također, dobro je spomenuti da imamo i 4 pripravnika koji su također struke logopeda i edukacijskog rehabilitatora, te svakodnevno su uključeni u individualni rad i rad u grupama. U našoj ustanovi utemeljeno je i stručno tijelo za procjenu, praćenje i upućivanje djece prema međunarodnoj klasifikaciji funkcioniranja invaliditeta i zdravlja, MKF model. Ovim novim medicinsko-socijalnim pristupom stavlja se naglasak na djetetove mogućnosti, njegove sposobnosti, interese i čimbenike okruženja, ne zanemarujući pritom razvojne specifičnosti, te se planira podrška koja će dovesti do više razine uključenosti djeteta i obitelji u društvo. Evo, mogu još reći da je u našu ustanovu uključeno 72 djece s područja općine Čitluk. Imamo jedan dio djece iz Čapljine i jedan dio djece iz Mostara. I evo, to je nekako cjelokupni, kako bi ja rekla, bogat sadržaj naše ustanove. A što se tiče pitanja obilježavanje bitnih datuma za nas, u mjesecu listopadu imali smo obilježavanje Svjetskog dana cerebralne paralize, gdje su predavači bili doktorica Nedjeljka Zrno, profesor rehabilitator Tatjana Vasilj-Zelić, i dok je iz kuta roditelja govorila jedna mama Marijana Ostojić. Posebno, evo, okupljene i nazočne tom događaju je razveselilo recitiranje djevojčice koja je došla u pratnje svoje mame i asistentice iz Mostara. Također mogu spomenuti da u mjesecu u listopadu smo imali radionice poezije za Međunarodni dan knjižnice u kojoj su sudjelovali učenici srednje škole Slavka Barbarića i korisnici naše ustanove. Sami cilj ovih radionica je bio upoznati učenike sa knjigama koje im se nude i zainteresirati ih za čitanje, te zajedno kroz rad sa djecom s teškoćama dokazati da te poezija i knjige svi volimo čitati i svi na svoj način razumijemo. Želim ovdje istaći da je Goran Zinović, naš prijatelj, realizirao ovaj projekat, tako da ustanova ima i knjižnicu koja se zove Sveti Ivan Pavao II. I u kojoj su svi dobrodošli. Sad u studenom smo obilježavali Svjetski dan prijevremeno rođene djece, za koje je predavač bila profesor dr. Darinka Šumanović-Glamuzina za stručnjake različitih profila. I sam cilj predavanja je bio ukazati na važnost testiranja, adekvatnog prepoznavanja i pristupanja rehabilitaciji prijevremeno rođene djece. Dobro, možeš li mi reći, rekla si da otprilike 80 djece je već koristi usluge vaše ustanove, pa mogli bi reći da je to puno s obzirom na jedan ovako, evo, mislim, omanji gradić, omanju općinu. Šta se ovako tebi čini? Da li je stvarno toliko nekako povećan broj djece sa teškoćama? Ja sam rekla, povećan je broj, pokazuje istraživanje da je povećan broj djece sa teškoćama u razvoju, ali evo, tu su uključena djeca iz naše općine, uključena su djeca iz Čapljine, iz Mostara, jer evo, mi smo sad jedan centar na području Hercegovine koji uistinu ima sve potrebno što je potrebno djeci s poteškoćama, od senzorike do fizioterapeuta, logopedije, edukacijske rehabilitacije, psihologa, tako da evo, raznovrsna je ponuda i može svako dijete naći za sebe nešto, evo. Na taj način je, vidiš li ti, poboljšana je zapravo dijagnostika, jer obično je prije baš problem Hercegovine bio to što vrlo rijetko bi se liječnici usuđivali dati određenu dijagnozu, nego su roditelji morali za dijagnoze, pogotovo dijagnoza autizma, odlaziti u Hrvatsku ili čak u neke druge strane zemlje, jer ovdje nije bilo stručnjaka koji bi nekako evo, rekli što je s djetetom. Je li to sad bolje? Pa je, sigurno da je bolje, ali evo sad je bolja neka poveznica između medicine, odnosno liječnika koji daju dijagnozu djeci i pošalju ih kod stručnjaka koji će raditi individualne terapije za tu djecu. Dok su prije roditelji morali tragati i za logopedom, i za edukacijskim rehabilitatorom, i za senzornom sobom, a sad je to nekako evo, došlo svima dostupno i Bogu hvala, sve ove individualne terapije i tretmani su kod nas besplatni.
i evo, to zasigurno olakšava i život djece i njihovih obitelji. Da, to sigurno, jer na kraju, obično je kod djece s teškoćama nije to nikad jedan tretman, nego neka ti se spoji 4-5 tretmana u tjednu, a ako se uzme prosječno da recimo tretman 40 maraka, to su bili uistinu veliki mjesečni iznosi, odnosno troškovi za jedno dijete. Tako da ovo što ti kažeš da su tretmani besplatni, to je stvarno jedan veliki dar za roditelje. Tako je, Bogu hvala, kad možemo, evo kad imamo taj proračun općine Čitluk i Hercegovačko-neretvanske županije koja nam je pomogla da i oformimo taj besplatne individualne termine za svu djecu, i ja se nadam da će to tako i ostati. Još jedan veliki projekat, evo, koji je započeo i koji će se uskoro otvoriti je ovaj vaš projekat senzornog parka. Možeš li nam evo malo više o tome reći? Svakako, evo, ja želim reći da je prosinac onako poseban mjesec sam po sebi, što bih rekli mjesec ljubavi, radosti, pomaganja i darivanja, tako da ove godine obilježavanje Međunarodnog dana osoba s invaliditetom je nama usko povezani sa otvaranjem senzornog parka u dvorištu same naše ustanove. Projekt izgradnja senzornog parka je zajednički plod rada udruge Susreti, ustanove Sveti Ostradnik. Udruga je putem svojih aktivnosti i uz pomoć svojih donatora osigurala sredstva, dok je ustanova Sveti Ostradnik uz potporu Ministarstva zdravstva, rada i socijalne skrbi dala svoj doprinos ovome parku, a općina Čitluk nam je najveći donator ovog projekta. Izgradnja senzornog parka doprinijela je razvijanju senzorne integracije, da djeca budu spretnija, smirenija, koncentriranija, te u konačnici zadovoljnija i spretnija. Odgajateljima i terapeutima se omogućava veća kreativnost u izvođenju radnih aktivnosti i postizanju cilja napretka za svako dijete. I evo, boravak u senzornom parku doprinijeće kvalitetnije provedenom slobodnom vremenu za djecu i njihove roditelje dok čekaju individualne terapije. I evo, ja sam stvarno sretna što jedna ustanova kao što je Sveti Ostradnik ima opremljeno sve i unutarnje, a evo sad, Bogu hvala, ima i vani dvorište koje je stvarno prilagođeno svoj djeci s teškoćama u razvoju. Da, taj park, barem po slikama koliko sam uspjela vidjeti na internetu, doista je lijep, velik je, prostranje, igračke su vrlo raznolike, interesantne, i najljepše je možda što je nekako u prirodi, još je ona šuma je okolo, tako da je baš postao jedan lijepi park, bit će, ako Bog da, jedan lijepi park, jedan lijepi javni prostor za djecu. Tako, ja bih htjela i pozvati da je 2.12. obilježavat ćemo Međunarodni dan osoba s invaliditetom, to će biti petak, i tada ćemo otvoriti naš senzorni park. Dobro. Hoćeš nam reći, da li ste još išta planirali za obilježavanje ovog Međunarodnog dana za osobe s invaliditetom, ili je samo otvaranje toga parka? Pa da, imamo evo otvaranje senzornog parka, imamo realiziranje projekta I ja želim biti dio socijalnog poduzetništva, čiji je nositelj ustanova Sveti Ostradnik, partner nam je udruga Susret. Putem ovog projekta smo opremili jednu radionicu za izradu suvenira, sublimacijskih šalica, privjesaka i slično. I evo, već sad uključeni su u tu radionicu štićenici udruge Susret, gdje trenutno pripremaju dekorativne božićne stvari za nadolazeće blagdane. Želim evo istaknuti da imamo u tijeku jar terapiju koja se isto realizira prilikom Međunarodnog dana osoba s invaliditetom. Traje nam 3 dana. Moderator nam je naš slikar Vilim Perić. I evo, uključeni su svi štićenici udruge Susret i korisnici ustanove Sveti Ostradnik. Čini mi se da je kod vas živo ovih dana art terapije, emod izrađivanja ovih ukrasa za Božić, imate pripreme su i za Božićni sajam. Vidim da, čini mi se da ste imali, je vaše udruga Susret je imala prodajne štandove u centru Mališić, ispred u centru Čitluka. Dakle, živo je li tako, živo, živopisno, radosno? Je, upravo tako. Mi volimo raditi, volimo susrete s drugim ljudima. Volimo, evo, život, što bih ja rekla, i idemo prema tome. Dobro, evo još samo za kraj, možeš li nam otkriti
što otprilike planirate, vjerojatno evo, kraj je ove građanske godine, ali imate li već neke planove za sljedeću godinu? Pa evo, kako nam se bliži kraj ove godine, za koju ja mogu reći da je uistinu bila i sretna i blagoslovljena i uspješna, kako za mene osobno, tako i za sve okupljene oko ustanove Sveti Josip Radnik, čije osnivanje i rad mnogim obiteljima je olakšao svakodnevne obveze, i korisnicima postalo dostupniju individualnu terapiju, kako bi se poboljšao njihov razvoj i potrebe bile zadovoljene. Za sljedeću godinu imamo plan održivosti, rada i uspjeha, a evo aktivnost obilježavanja određenih datuma će nam biti vezane za kalendarski raspored. Dobro. Mateja, evo tebi stvarno puno hvala na ovom iscrpnom izvješću o povijesti, evo ustanove, o svemu onome što se do ovog trenutka dogodilo, a evo za ubuduće stvarno želimo vam puno uspjeha, puno blagoslova, puno zdravlja, puno otvorenih srca. Biti bilo bi lijepo reći manje djece s teškoćama, ali evo, to je u Božjim rukama, nije u našim, ali onda barem evo još više osjetljivosti društva za osobe s teškoćama. Hvala vama na pozivu i želim vam evo svako dobro. Dragi slušatelji, bila je ovo još jedna emisija Put srca. Gošća nam je bila Mateja Brekalo, VD ravnateljica ustanove Edukacijsko-rehabilitacijskog centra Sveti Josip Radnik iz Čitluka. S vama se oprašta vaš tehnički realizator Mario Komadina i sve najljepše želi vam vaša urednica i voditeljica Paula Tomić.